predstavnici Srba neće raditi u skladu sa rezolucijom Narodne skupštine Republike Srpske. Dakle, već smo rekli šta oko ovoga više stvari i različiti ljudi iz Republike Srpske, ali evo da ponovim. Dakle, prošao je period od 2005. do 2017. u kome je na bazi zaključaka i deklaracije Narodne skupštine svi izabrani su radili na ostvarivanju puta prema NATO savezu. Od prošle godine postoji rezolucija Narodne skupštine u kome se proglašava neutralnost vojna i obaveza svih izabrani da na tome radi. Dakle, neće nastaviti rad ni na realizaciji mjera vezani za MAP. Podsjećam sve da aprilski paket propao i da je to bilo davno i da se teško vratiti na tako nešto. Ne razumijem zašto su to uradili danas, kada već imamo potpuno jasno završene izbore, imamo konstituisan parlament Bosne i Hercegovine, odnosno jedan njegov dom, imamo predsjedništvo i moramo raditi u skladu sa zakonom, kao što sam malo prije ja govorio. Dakle, to dozvoljeno su njihove ideje o kojima treba razgovarati u Bosni i Hercegovini, ali odmah moram reći da je iz ugla SNSD-a da neće biti prihvaćene takve ideje povratka na aprilski paket. Gospodin Dodik se kao predsjedavajući predsjedništva aktualni nije opredijelio da pravi sjednicu ako nema saglasnost u predsjedništvu. A očito je da u predsjedništvu ne postoji saglasnost za izbor predsjedavajućeg savjeta ministara. Podsjećam, predsjedništvo imenuje predsjedavajućeg koji onda ide u parlament na potvrđivanje. Dakle, jasno je da nikod drugih članova predsjedništva ne postoji volja kod druga dva da se imenuje predsjedavajući, a iza njih stoje političke partije gdje se može vidjeti zašto nema ove aktivnosti. Ne treba to vezati kao što jedan broj ljudi u federaciji veže za formiranje vlasti u federaciji. Jer ovdje postoje jasni rokovi koje smo svi usvojili. Možda se nismo slagali sa ovakvim rokovima kada se usvajao zakon o savjetu ministara, ali smo ih usvojili. Dakle, kočnice se nalaze u federaciji.